Sada ćemo vidjeti šta se dešava kada u priču ubacimo i raspoređeno opterećenje. Pa sad prvi primjer jeste prosta greda opterećena raspoređenim opterećenjem od 4 kN po metru dužnom. Opet prvo označavamo oslonce A i B i reakcije tih oslonaca VA, VB i imat ću ovdje i HA. Odmah dobijam iz uslova da je suma svih vertikalnih, to jest horizontalnih sila jednaka nuli, dobijam da je HA jednako nula. Dalje iz uslova da je recimo suma momenata oko oslonca A jednaka nuli, pretpostavljam ovo za pozitivan smjer, dobijam da je minus VB puta 10 plus, ovo sad raspoređeno opterećenje, mijenjam odgovarajućom koncentriranom silom koja će biti intenziteta jednakog površine ovog pravougaonika, znači 4 puta 10 je 40, a djelovaće kroz težište tog pravougaonika. To je odgovarajuća zamjenjujuća koncentriranja sila i ona pravi moment sile na krak od 5 metara. Pa pišem plus 40 puta 5, to sve mora biti jednako nuli. Dakle, dobijam da je VB jednako 200 podijeljeno sa 10, što je 20 kN. Dalje, iz uslova da je suma svih vertikalnih sila jednaka nuli, dobijam i da je i VA jednako također 20 kN, što je logično jer ovdje imam raspoređeno simetrično opterećenje na nosač, što znači da će oba oslonca primiti podjednaku vrijednost ovog vertikalnog opterećenja, ukupnog vertikalnog opterećenja. Dalje, sad kad hoću da konstruišem dijagram momenata, kada je u pitanju raspoređeno opterećenje, ne moram ispisivati analitičku funkciju za moment savijanja na tom nosaču, nego je dovoljno da jednostavno na sredini nanesem, znači da skiciram tu parabolu, jer znam da će sada ta funkcija momenta savijanja za ovaj nosač biti kvadratna parabola, to mogu zaključite ako bi sad izvodio funkciju za analitičku funkciju za tu za moment savijanja, ali to neću raditi, nego ću odmah ucrtati tu parabolu i onda ovo je sad malo sam očao previše i onda postoji jedna prečica, znači ne mogu ovo nikako. Ovako. Znači, dovoljno je samo da nanesem, iskotiram ovu vrijednost, takozvanu strijelu parabole, koja se definiše po, znači označava se sa F, a formula za strijelu parabole je PL na kvadrat osmina. Ovu formulu zapamte obavezno, ili zapišite negdje. I to je u ovom slučaju 4 puta 10 na kvadrat osmina, to se dobije da je to 400 podijeljeno sa 8, to je 50. Što znači da mi je vrijednost momenta ovdje u sredini 50 kN, a ovo ostatak dijagrama samo išrafiram. I to mi je dijagram momenta savijanja. Sad kad konstruišem dijagram transverzalne sile iz ovog dijagrama, opet prvo ću nastati osu nosača. Sad ovdje najjednostavno, sad šta znam, ako mi je dijagram momenata bio kvadratna funkcija, kvadratna parabola, prvi izvod od kvadratne parabole bit će linearna funkcija. Znači, dijagram transverzalne sile će biti linearna funkcija, znači mijenjaće se, neće biti kao u prethodnim primjerima na jednom potezu konstantna transverzalna sila, nego će se mijenjati linearno. I onda mi je dovoljno samo da odredim transverzalne sile na krajevima nosača i da te dve vrijednosti spojim ravnom linijom. Pa na lijevom presku, na lijevom kraju nosača djeluje pozitivna transverzalna sila po konvenciji, jer po konvenciji je transverzalna sila pozitivna ako teži da obrne poprečni presjek u smjeru kazaljke na satu, pa s lijeve strane to je slučaj kada sila djeluje nagore, transverzalna. I to je znači vrijednost VA 20 kN, nanosim s gornje strane pozitivnu vrijednost, a na desnom kraju djeluje negativna transverzalna sila i to u iznosu od vertikalne reakcije VB, također 20 kN.
I onda te dve vrijednosti spojim ravnom linijom i išrafiram. Znači, i sad, ovdje sad nije zgorega označiti znak, znači poželjno je označiti znak diagrama transverzalne sile. Ovdje je znači minus 20, ovdje je plus 20 i to je to. Sad šta je još interesantno da primijetimo? Ovdje gdje je diagram transverzalne sile gdje presjeca nultu osu, on se poklapa sa mjestom na diagramu momenata savijenja gdje se javlja ekstrem, tj. Maksimum ili minimum. To znamo isto iz matematike, da se maksimum javlja kada je prvi izvod, tj. Ekstrem, ne mora biti maksimum, može biti minimalna vrijednost. Neke funkcije se javlja, znači kada je prvi izvod te funkcije jednak nuli i to je upravo ova ovdje tačka i to na polovini raspona. Sad, što se tiče dijagrama normalne sila, ovdje nećemo imati nikakav dijagram normalne sila. Mogu eto to čisto ovako naznačiti. Nacrtati tu taj dijagram i prekrižiti ga ovako i staviti da je to dijagram normalne sila. Jer kao što rekao, nismo imali nikakvo horizontalno opterećenje na ovaj nosač. Samim tim nije bilo nikakvih normalnih sila u njegovom presjeku. Sad idem na jedan još malo komplikovaniji primjer, kada ukombinujemo ovo sad što smo do sad radili, znači imamo ovdje koncentrisanu silu i imam raspoređeno opterećenje na nekom rasponu i to sve sa prostom gredom sa prepustima. Znači sada je razlika u odnosu na prethodni slučaj što ovdje imamo prepuste ove proste grede. Pa to onda izgleda ovako, opet prvo ću označiti oslonce A i B i njihove reakcije VA, HA i VB. Opet iz uslova da je suma svih horizontalnih sila jednaka nuli, dobijam da je HA jednako nula. Analogno kao i u prethodnom primjeru, iz uslova da je suma momenata recimo oko oslonca A jednaka nuli, pretpostavimo ovo za pozitivan smjer, ne plus, nego jednako nula, dobijam minus VB puta krak sile u odnosu na oslonac A je 5, plus, ovo raspoređeno opterećenje ponovo mijenjam odgovarajućom koncentrisanom silom kroz sredinu tog, znači kroz težište ovog pravougaonika. Njen intenzitet će biti 20 puta 5, to je 100, znači pišem plus 100 puta krak će biti 325 i ovdje ova udaljenost, znači pošto je ovo na sredini ovog raspoređenog opterećenja, znači ova ukupna dužina je 2,5 metra i ovih ovdje 3, znači to je krak sile je 5,5 metara. I imam još ovu ovdje vertikalnu silu, nju isto ne smijem zaboraviti. Ona također pravi negativan moment sile u odnosu na oslonac A i to pišem 50 puta 2, to sve mora biti jednako nuli. Iz toga dobijam da je VB jednako 100 puta 5,5 je 550 minus 100 kroz 5, to je znači 550 manje 100 je 450, podijeljeno sa 5 je 90 kN. I iz uslova da je suma svih vertikalnih sila jednaka nuli, dobijam da je VA jednako 150 manje 90, to je 60 kN. Sad mogu pristupiti konstrukciji dijagrama momenta savijanja. Crtam nultu osu. Sad, kao i u prethodnim primjerima, u prvom tutorijalu o konstrukciji dijagrama, MTN dijagrama, bitno je samo da odredim momente, znači ne moram opet izvoditi analitičke funkcije za moment savijanja, za ovaj nosač, nego je bitno da odredim momente u ključnim prescima, kritičnim prescima, a to su presci gdje imam, gdje djeluje neka koncentrisana sila ili gdje počinje raspoređeno opterećenje ili gdje završava raspoređeno opterećenje. S tim da za koncentrisane sile uzmam i reakcije oslonaca. Znači, imam tri
presjeka ključna za koje trebamo odrediti moment savijanja i onda na osnovu toga konstruisati dijagram momenata. Pa će ovaj prvi presjek označiti sa k, ovo neka bude l, ovo neka bude m. Sad, moment savijanja u presjeku k, mk, će biti jednako, najlakše mi to izračunati sa lijeve strane, bit će 50 puta 2 jednako 100 kN. I to zategnuta je gornja strana presjeka, jer vidim da ova sila teži da deformiše nosač, znači nadole, da ga savije nadole, što izaziva zatezanje gornje strane. Pa znači tu vrijednost nanosim sa gornje strane ove linije. Ovako. Dalje određujem ML. Znači ovo je bilo MK. Ovo je ML. Moment savijanja u presjeku L će biti jednak 50 puta, znači pretpostavljam da je pozitivan moment savijanja koji zateže gornju stranu ponovo, kao od ove sile od 50 kN. Znači 50 puta 5 minus VA reakcija je bila 60, a krak je 3. Pa to je jednako, 50 puta 5 je 250 manje 180. To je 70 kN. I to također zategnuta gornja strana. Znači, pretpostavio sam da mi je to pozitivan moment kada mi je zategnuta gornja strana i dobio sam pozitivnu vrijednost. Znači da i ovdje tu vrijednost od 70 kN crtam sa gornje strane. To je otprilike ovako. Znači, ovdje sad označi da je ovo 100, ovo ovdje 70. I interesuje me još moment savijanja u presjeku M. To je ovaj ovdje presjek. Pa je MM jednako. To mi je najlakše odrediti sa desne strane posmatrano. Znači zamjenjujem ovaj ovdje dio raspoređenog opterećenja odgovarajućom koncentrisanom silom kroz sredinu. I to će onda biti površina ovog ovdje dijela pravougaonika je 20 puta 3, to je 60. Puta krak sile će biti polovina ovog raspona, to je 1,5. I to je sve. Znači 60 puta 1,5 je, ako se ne varam, 90 kN. I ovdje znači crtam 90 kN. To je otprilike ovako nešto. Sad, ove linije, znam da su na krajevima nosača momenti nula, pa jednostavno ovdje odmah mogu spojiti ovo pravim linijama. I ovdje isto znam da će biti linearna promjena, pošto nemam nikakvog raspoređenog opterećenja. Znači, dijagram momenata od koncentrisanih sila su uvijek linearne funkcije. Znači, ove ovdje dve vrijednosti mogu spojiti pravom linijom. I to će biti dijagram momenata na ovom potezu nosača. Sad, ovdje gdje ima raspoređeno opterećenje, prvo spajam ovako ove vrijednosti sa pravim linijama, ali iscrtkanim ili istačkanim pravim linijama, a onda nanosim, kao i u prethodnom primjeru sa raspoređenim opterećenjem, nanosim strijelu parabole. Pa sad, za prvi dio, za prvi ovaj potez, strijela parabole će biti, znači, F1 će biti jednako P mi je 20, u ovom slučaju L je 2, puta 2 na kvadrat osmina. I to je jednako 20 puta 4 je 80, podijeljeno sa 8 je 10, dok će F2 biti jednako 20 puta 3 na kvadrat osmina, to je jednako 22,5 kN. I te vrijednosti nanosimo ovdje na sredini u pravcu djelovanja, to jest u smjeru djelovanja raspoređenog opterećenja. Pošto je raspoređeno opterećenje nadole, od ovih ovdje
iscrtkanih linija na sredini raspona nanosim nadole vrijednosti strijela parabole. Znači ovdje onda ide to ovako. I ovdje isto na sredini raspona. Znači znam da je na sredini raspona vrijednost ove iscrtkane linije 45, to jest pola od 90. I od toga oduzimam 22,5 i to će mi biti vrijednost momenta u ovom ovdje presjeku. Znači, bit će baš polovina tog raspona, jer je 45 manje 22,5 upravo 22,5. Znači, ajde ovako. Ovo je ta strela i ona je F2. To spajam krivom linijom, te tri tačke, znači ovo ovdje. To i kraj nosača. A vrijednost momenta u ovom ovdje presjeku će biti, znači 90 polovina, to je 45, minus F2. To će biti također 22,5. I ovdje isto imam, ova ovdje vrijednost će biti, znači na sredini raspona vrijednost mi je srednja vrijednost između 70 i 90, to je 80. To je onda 80 minus F1, što je 10, pa dobijam da je i na sredini raspona vrijednost 70. Znači ove dvije tačke bi trebale biti u ravnini, ali pošto nisam baš najpreciznije crtao, nije baš tako ispalo. I isto što je bitno, znači prelom dijagrama momenata savijanja nastaje samo na mjestu koncentrisanih sila. Znači ovdje sam imao koncentrisanu silu, i ovdje sam imao koncentrisanu silu, to jest te reakcije oslonaca koje su izazivale prelome. Znači ovdje imam očigledan prelom dijagrama, znači prvi izvod sa lijeve i desne strane tog presjeka nije jednak, znači dolazi do preloma. S tim da u presjeku L nisam imao prelom, znači nije bilo koncentrisane sile, pa treba obratiti pažnju pri konstrukciji da su ove dve linije, znači da je tangenta od ove parabole u ovom ovdje, u ovoj ovdje tački, da se poklapa sa ovom ovdje linijom. Sad to nisam baš najbolje nacrtao, ali znači ova linija bi trebala također da tangira parabolu u ovoj tački, njihovoj zajedničkoj tački. Dobro, sad mogu pristupiti, znači ovo je bio dijagram momenata, M. Sad mogu pristupiti konstrukciji dijagrama transverzalnih sila. Opa, htio sam ravnu liniju. Znači opet konstruišem dijagram transverzalne sila direktno iz dijagrama momenata savijanja. Dakle, za ovaj ovdje potez prvi izvod funkcije momenta jeste tangens ovog ovdje ugla, to je ništa drugo nego 100 podijeljeno sa 2, to je 50 i po konvenciji tu će biti pozitivna transverzalna sila, jer moram, ne, u stvari bit će negativna, jer osu nosača moram zarotirati u smjeru suprotnom od kazaljke na satu, znači ovako da bi se poklopila sa osom dijagrama. Znači ovdje crtam sa donje strane vrijednost 50, to je otprilike do ovdje. Znači, minus 50. Dalje, na ovom ovdje potezu također je konstantan nagib. I ako posmatram ovaj ovdje trougao, ovaj mali, znači interesuje me taj prvi izvod ove funkcije, u stvari tangens ovog ovdje ugla. To je ništa drugo nego 100 minus 70 je 30, podijeljeno sa 3, to je 10. I to ucrtavam sa gornje strane, jer je na ovom potezu pozitivna transverzalna sila. Ovako nastaću malo više, čisto da bude poslije lakše crtati ostatak dijagrama. Znači ovdje je plus, a vrijednost je 30 podijeljeno sa 3, to je 10 kN. Ovdje znači minus 50, nije baš u razmjeri, ali bitno je da je označena vrijednost. I ovo je ovdje skok. Upravo mora odgovarati, samo da ga nekom drugom bojom označim, znači ovaj ovdje skok mora odgovarati vrijednosti koncentrisane sile, to jest ovoj reakciji oslonca. Znači 10 i 50, znači ova ovdje udaljenost je 60 i to je upravo jednako
vertikalnoj reakciji VA. Znači, toliku promjenu transverzalne sile unosi taj oslonac. Dalje, sad ovdje posmatram, znači, kada god imam paraboličnu funkciju dijagrama momenta zavijanja, znam da će mi transverzalna sila biti linearna funkcija. Tako da je opet najbolje da jednostavno označim transverzalnu, odredim transverzalnu silu u ovim u ključnom presjeku, to jest u ovom ovdje presjeku, i da onda tu vrijednost ucrtam ovdje na dijagram i da onda spojim tu vrijednost sa preostala dva kraja pravim linijama. Znači, već znam da će mi ovdje biti transverzalna sila 0, a u ovom ovdje presjeku, u presjeku M, transverzalna sila će biti jednaka upravo, znači priraštaj transverzalne sile će biti od ovog raspoređenog terećenja, pa će biti jednaka ovoj ovdje zamjenjujućoj vertikalnoj sili. I to 20 puta 3, to je 60 kN. Znači, u presjeku M sa desne strane, to mogu odmah ovdje napisati, znači TM sa desne strane će biti jednako 20 puta 6, ne 6 nego 3, 20 puta 3, to je jednako 60 kN. A to je sa desne strane, a sa lijeve strane TM sa lijeve strane će biti jednako, znači sad jednostavno uvrštavam i ovu ovdje transverzalnu silu. Znači, ova ovdje vrijednost je pozitivna jer je po konvenciji transverzalna sila sa desne strane nosač pozitivna ako djeluje nadole. Pa će mi u presjeku M sa lijeve strane ova sila VB biti negativna transverzalna sila, pa piše, znači, 20 puta 3 minus VB, a VB je 90, pa je to jednako minus 30 kN. Znači, presjeku M sa desne strane ucrtavam pozitivnu vrijednost od 60 kN, to je ovako nešto, a sa donje strane ucrtavam negativnu vrijednost od 30 kN. Znači, ovdje je minus 30, a ovdje je plus 60. I ukupna ova vrijednost je upravo jednaka reakciji VB od 90 kN. I to sad spajam jednostavno pravim linijama. Znači, u vrijednost sa desne strane sa ovom ovdje nultom tačkom i ovu vrijednost sa lijeve strane sa ovom ovdje tačkom na dijagramu. I ovdje je, znači, negativna vrijednost dijagrama. Ovdje je pozitivna. I to je dijagram transverzalnih sila. Sad, šta je još bitno da ovdje primijetimo? Mjesto gdje, kao i u prethodnom primjeru, mjesto gdje dijagram transverzalna sila presjeca nultu osu, to je, znači, mjesto gdje je prvi izvod ove ovdje funkcije dijagrama momenta savijanja jednak nuli. I upravo na tom mjestu mi se javlja lokalni ekstrem, u ovom slučaju će to biti lokalni minimum. Znači, ovdje će se javiti minimalna vrijednost na ovom ovdje rasponu. Znači, ovdje se upravo javlja minimalna vrijednost momenta savijanja. Sad, ako bih htio, to je upravo, sad neće baš biti na sredini, pošto je ovdje 10, a ovdje, ova ovdje vrijednost je 30. Znači, proporcionalno odnos ove dve vrijednosti, proporcionalno tim dvema vrijednostima, na taj dio se dijeli ovaj ovdje raspon od 2 metra. Sad, mogao bih to izračunati, ali nema potrebe, a i već sam ušao daleko u 24. minut, sad će i 25. Tako da je najbolje da sad ovaj ovdje tutorial prekinem. Pa, koga interesuje još, znači u narednom primjeru ćemo vidjeti kako rješavamo konzolu opterećenu raspoređenim opterećenjem i koncentranu silu, to jest kako konstruišemo dijagram momenata i transverzalnih sila. To je to.